Poštovane dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na svečanu sjednicu kojom obilježavamo 122. obljetnicu Šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Danas se ovdje nalazimo u posebnim uvjetima u skladu s epidemiološkim mjerama u želji i da u novonastalim okolnostima ipak obilježimo ovako veliku obljetnicu, stoga mi je drago pozdraviti vas u ovom dopuštenom broju. Na samom početku više o povijesti fakulteta, aktualnostima, ali isto tako i budućim planovima, reći će nam profesor Tibor Pentek, dekan Šumarskog fakulteta, pa ga pozivam da mi se pridruži. Poštovane dame i gospodo, cijenjene kolegice i kolege, dragi prijatelji. Kao dekan Šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, u povodu njegove 122. obljetnice utemeljenja i Dana Šumarskog fakulteta, najsrdačnije pozdravljam sve vas ovdje u velikom amfiteatru i zahvaljujem vam na dolasku, želeći da se ugodno i sigurno osjećate tijekom boravka na našem fakultetu. Pozdravljam i sve vas koji nas pratite na daljinu, izravnim prijenosom na YouTube kanalu fakulteta i zahvaljujem vam što tako sudjelujete na ovoj svečanoj sjednici fakultetskog vijeća. Osobita mi je čast, veliko zadovoljstvo i nadasve povlastica posebno pozdraviti visoke uzvanike današnjega događanja. Srdačan pozdrav i posebnu zahvalu na dolasku upućujem rektoru Sveučilišta u Zagrebu, profesoru Damiru Borasu, koji prepoznaje Šumarski fakultet kao vrlo važnu sastavnicu Zagrebačkog sveučilišta, te nam u svakoj prilici, pa tako i danas, pruža veliku podršku. Sa zadovoljstvom pozdravljam dekana Agronomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, profesora Zorana Grgića.
Srdačno pozdravljam i zahvaljujem na dolasku dekanici Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, profesorici Jadranki Frece. Lijep pozdrav i zahvalu na dolasku, odnosno na praćenju svečane sjednice Fakultetskog vijeća na daljinu, upućujem svojim kolegama, poštovanim dekanima sastavnica Sveučilišta u Zagrebu, svim cijenjenim bivšim dekanima Šumarskog fakulteta, sadašnjim i bivšim nastavnicima i djelatnicima našega fakulteta, sadašnjim i bivšim studentima fakulteta, kolegicama i kolegama iz šumarske i drvne operative, te svim ostalim sudionicima ove svečane sjednice. Sveučilište u Zagrebu, najstarije hrvatsko sveučilište s neprekinutim djelovanjem i među najstarijim sveučilištima u Europi, 3. studenoga ove godine obilježava 351. obljetnicu svojega rada, a Šumarski fakultet, kao jedna od najstarijih sastavnica Zagrebačkog sveučilišta, ove godine slavi 122. obljetnicu svojega utemeljenja. Naime, 20. listopada 1898. godine u okviru tadašnjega Mudroslovnoga, a danas Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, započela je raditi Šumarska akademija i time je šumarska nastava u Republici Hrvatskoj dobila sveučilišni status. Iz Šumarske se akademije postupno, iznimnim radom i zalaganjem naših časnih prethodnika razvio samostalan, moderan, u Hrvatskoj i u europskom okruženju prepoznat, priznat i iznimno cijenjen Šumarski fakultet kakva danas poznajemo. Prije 2 godine, otprilike u ovo isto vrijeme, svečanom akademijom kao središnjim događanjem, ali i mnogim drugim značajnim događanjima proslavili okruglu 120. obljetnicu Šumarskog fakulteta. Na ondašnjoj sam svečanoj akademiji u svom uvodnom govoru, kako i priliči jednoj takvoj lijepoj i vrijednoj obljetnici, dao detaljan prikaz povijesnog razvoja Šumarskog fakulteta, a nisam puno govorio o sadašnjosti i budućnosti našega fakulteta. Danas bih vam, cijenjene dame i gospodo, želio nešto više kazati o sadašnjoj situaciji na Šumarskom fakultetu, ali i o najvažnijim izazovima koji fakultet očekuju u skoroj budućnosti. Na fakultetu je trenutačno zaposleno 210 djelatnika, od čega 130 nastavnika, suradnika i stručnih suradnika, a na svim razinama studija studira više od 800 studenata. Šumarski fakultet samo u Zagrebu na 2 bliske lokacije raspolaže s oko 24.000 metara kvadratnih prostora. Dodatni se prostori nalaze na 5 fakultetskih nastavno-pokusnih šumskih objekata. Fakultet u okviru svojih nastavno-pokusnih šumskih objekata gospodari s oko 3.500 hektara šuma posebne namjene, šuma namijenjenih ponajprije nastavnomu i znanstveno-istraživačkom radu, i to u svim najvažnijim klimatsko-zonskim šumskim zajednicama Republike Hrvatske. Te su šume ogledni model, primjer kako treba gospodariti šumama u usporedivim sastojinskim i stanišnim uvjetima. Vjerujem, poštovane dame i gospodo, da ćete se u potpunosti složiti sa mnom da su studenti smisao, sama bit postojanja svakoga, pa tako i Šumarskog fakulteta. Mladi, visoko obrazovani, motivirani i vrsni stručnjaci sigurno su jamstvo napretka, razvoja i prosperiteta struke, jer bez njih nijedna struka nema perspektivu, nema svjetlu budućnost, pa tako ni šumarska i drvno-tehnološka struka. Prema tomu, nedostatan upis studenata na prvu godinu svih preddiplomskih studija Šumarskog fakulteta u akademskoj godini 2018-2019. Uprava fakulteta prepoznala je kao najveći izazov s kojim smo se susreli, i to već na samom početku našega prvoga mandata, i na koji smo trebali i žurno i kvalitetno odgovoriti. S
Stalno i uporno smo u razgovorima sa svim relevantnim sugovornicima ponavljali i naglašavali da je problem manjka studenata u tom trenutku još uvijek bio problem samo Šumarskog fakulteta, ali da će već sutra problem manjka studenata postati problem čitave šumarske i drvnotehnološke struke, a prekosutra i problem cjelokupnog gospodarstva Republike Hrvatske. Jer je tadašnji trend novoupisanih studenata na preddiplomske studijske programe fakulteta polako, ali sigurno, vodio ka ozbiljnoj depopulaciji naših dviju struka. Nakon provedene podrobne raščlambe i definiranja glavnih uzroka takva stanja, a raznih je uzroka bilo mnogo, krenuli smo odlučno u provedbu konkretnih mjera i aktivnosti i to u 3 glavna smjera. Prvo, promidžba fakulteta te šumarske i drvnotehnološke struke u javnosti i u medijima radi povećanja vidljivosti i prepoznatljivosti fakulteta i njegovih studijskih programa, te pozitivne prisutnosti i promocije cjelokupne šumarske i drvnotehnološke struke u javnosti i u medijima. Drugi smjer je bila analiza i revizija postojećih preddiplomskih i diplomskih studijskih programa na Šumarskome fakultetu radi njihova unapređenja i modernizacije, te istovremeno ustrojavanje novih studija i na hrvatskom i na engleskom jeziku. Stalna koordinirana suradnja s ključnim dionicima u šumarstvu i drvnoj industriji radi povezivanja visokoga školstva i znanosti s operativom i to sa ciljem otvaranja tržišta rada za završene studente svih razina i vrsta studija, zajedničke promidžbe šumarske i drvnotehnološke struke, te C, podizanja ugleda i digniteta naših struka i stručnjaka u društvu bio je 3. smjer našega djelovanja. Što smo do sada učinili, odnosno kakvi su rezultati mjera i aktivnosti provedenih u protekle pune 2 godine, jest pitanje koje se samo po sebi nameće. Evo i odgovora, i to redom za svaki od 3 prethodno definiranih smjerova djelovanja. Ove smo akademske godine na naša 3 preddiplomska sveučilišna studija upisali 217 studenata, što čini 106% odobrene upisne kvote, te smo tako preokrenuli višegodišnju nedovoljnu zainteresiranost maturanata za preddiplomske sveučilišne studijske programe Šumarskog fakulteta. Šumarski je fakultet prilično odmakao s analizom i revizijom svih svojih preddiplomskih i diplomskih studijskih programa. Revidirani će studijski programi, a dovršetak se revizije očekuje do kraja ove kalendarske godine, osigurati dodatne potrebne kompetencije završenim studentima svih razina i svih vrsta studija, te njihovu snažnu konkurentnost na tržištu rada Republike Hrvatske, ali i Europske unije. Od ove smo akademske godine preddiplomski stručni studij drvne tehnologije, koji se provodio u Zagrebu, nakon ishođenja dopune postojeće dopusnice s nova 2 mjesta izvođenja u suradnji s jedinicama lokalne samouprave uspješno pokrenuli u Vinkovcima i u Virovitici. Na ovom smo studiju popunili oko 73% odobrene upisne kvote. Što se suradnje sa ključnim šumarskim i drvnoindustrijskim dionicima tiče, kao dekan fakulteta njome nisam nezadovoljan, ali nisam ni u potpunosti zadovoljan. Uvjeren sam da uz samo malo više truda i dobre volje svih dionika naša zajednička suradnja može biti puno bolja i kvalitetnija, na dobrobit svakoga dionika, na dobrobit šumarske i drvnotehnološke struke u cjelini. Kao jedan pozitivan korak u suradnji sa sektorom šumarstva, ovdje ističem komunikacijsko-konzultacijsku platformu šumarskog sektora, koja je na inicijativu Ministarstva poljoprivrede i Šumarskog fakulteta pokrenuta u kolovozu mjesecu ove godine. Preko platforme šumarski dionici artikuliraju svoje stavove, promišljanja i ideje prema resornom ministarstvu, prema Vladi Republike Hrvatske i tijelima Europske unije. Potpuno smo svjesni činjenice da sve 3 spomenute aktivnosti, unatoč relativno dobrim ostvarenim rezultatima u protekle 2 godine, treba kontinuirano, sustavno
organizirano i kvalitetno dalje provoditi, istim ili čak višim intenzitetom od dosadašnjega. Također smo odlučni u nastojanju da u potpunosti opravdamo povjerenje brucoša koji su prepoznali Šumarski fakultet i njegove studijske programe kao izvrsne. Šumarsku struku kao struku koja odgovorno gospodari jednim od najvažnijih i površinom najvećih prirodnih resursa Republike Hrvatske, šumom i šumskim zemljištem, a drvno-tehnološku struku kao struku iznimno važnu za gospodarstvo, bruto domaći proizvod i izvoz Republike Hrvatske, odnosno obje naše struke kao iznimno značajne u ruralnim područjima Lijepe naše i za njihov razvoj i za zaustavljanje sve veće depopulacije ruralnih područja. Od izazova s kojima smo se u našem prvom mandatu susretali, a koje smo prilično uspješno, uz veliku pomoć i trud svih djelatnika fakulteta, ali i uz snažnu potporu uprave sveučilišta riješili, ili je njihovo rješavanje pri samom kraju, ne spominjući ovdje iznova promidžbu fakulteta jer je to jedan zaseban, vrlo obuhvatan, stalan projekt, posebno moram istaknuti ovih 11 odabranih izazova. Uspješno okončana reakreditacija Šumarskog fakulteta početkom prosinca protekle godine. Izrada i skoro prihvaćanje akcijskog plana za unapređenje kvalitete u postupku drugoga ciklusa reakreditacije Šumarskog fakulteta. Potom, upis 18 studenata na poslijediplomski doktorski studij šumarstva i drvne tehnologije u protekloj akademskoj godini, odnosno prijava 20 kandidata na isti studij u ovoj akademskoj godini. Dovršetak postupka revizije 9 poslijediplomskih specijalističkih studija, ustrojavanje preddiplomskog stručnog studija drvne tehnologije u Vinkovcima i u Virovitici od ove akademske godine, tisak 2 znanstvenih časopisa kojih je glavni izdavač Šumarski fakultet, Croatian Journal of Forest Engineering i Drvna industrija, a koji se nalaze u bibliografskoj bazi Science Citation Index Expanded, Crojfi s faktorom odjeka 2,5 u prvom kvartilu i Drvna industrija s faktorom odjeka 0,663 u trećem kvartilu. Sljedeći izazov je financiranje znanstvenih studentskih projekata temeljem svakogodišnjeg internog natječaja koji omogućuje studentima da se osim u nastavni rad, naravno uz mentorstvo svojih nastavnika, uključe i u znanstveno-istraživački rad. Izrada nove, vizualno atraktivne i za korisničko pretraživanje jednostavne mrežne stranice Šumarskog fakulteta, te paralelno pokretanje i redovito održavanje Facebook i Instagram profila, te YouTube kanala Šumarskog fakulteta. Pod 9 je kupnja nekretnine u okviru nastavno-pokusnog šumskog objekta Rab na otoku Rabu i izrada projektne dokumentacije za rekonstrukciju kupljene nekretnine radi ustrojavanja Međunarodnog centra izvrsnosti za šumske ekosustave Mediterana. Potom imamo učinkovito upravljanje fakultetom u vrijeme pandemije COVID-19 s posebnim naglaskom na redovitu i kontinuiranu provedbu svih njegovih aktivnosti te osiguravanje održivosti poslovanja i uz stalnu brigu o zaštiti zdravlja i studenata i zaposlenika. Odmah započeta pravodobna i kvalitetna sanacija velikoga dijela oštećenja nastalih u snažnom potresu u Zagrebu 22. ožujka 2020. godine i to na osnovi izrađenog projekta sanacije oštećenih fakultetskih objekata. Nakon ovog kratkog pregleda učinjenoga u protekle 2 godine, želio bih vam, poštovane dame i gospodo, predstaviti 13 odabranih izazova koje smo kao uprava prepoznali i definirali kao ključne u ovoj akademskoj godini, a koji će zasigurno pridonijeti ispunjenju zacrtanih strateških ciljeva fakulteta.
To je kontinuirana i dosljedna provedba akcijskog plana za unapređenje kvalitete u postupku drugoga ciklusa reakreditacije Šumarskog fakulteta i naravno praćenje ostvarenih rezultata. Potom, to je dovršetak postupka analize i revizije 4 preddiplomskih i 5 diplomskih studija našega fakulteta. Zatim, dovršetak postupka ustrojavanja novoga diplomskog studija na engleskom jeziku u znanstvenom polju šumarstva. Ustrojavanje zaklade za stipendiranje najuspješnijih studenata Šumarskog fakulteta u suradnji s partnerima iz šumarskog i drvnog sektora. 5. cilj je otvaranje novoga studentskog restorana za studente Šumarskog i studente Agronomskog fakulteta, takozvanog zelenog paviljona na rubu Maksimirske šume. To je cilj koji zbog dobrobiti naših studenata uz, kao i do sada, veliku podršku uprave sveučilišta moramo što skorije ostvariti. Osnivanje 2 centara izvrsnosti za transfer tehnologija u gospodarstvo, jednoga za šumarstvo, a drugoga za drvnu tehnologiju. Zatim ustrojavanje novoga nastavno-pokusnog drvno-tehnološkog objekta. Pod 8 imamo rekonstrukciju, uređenje i opremanje radionice za stručnu praksu studenata drvno-tehnološkog odsjeka u sadašnjem prostoru staroga studentskog restorana. Nastavak i dovršetak radova sanacije oštećenja od potresa na svim oštećenim fakultetskim objektima. Početak radova na rekonstrukciji kupljene nekretnine na otoku Rabu. Daljnje učinkovito upravljanje fakultetom u vrijeme pandemije COVID-19, utemeljeno na dosadašnjem iskustvu, principima i prioritetima. Nastavak vođenja razvojne kadrovske politike fakulteta, sukladno zacrtanim strateškim ciljevima fakulteta te smjernicama mojega dekanskog programa. I zadnje, ali ne najmanje važno, je dovršetak postupka donošenja novoga statuta Šumarskog fakulteta, novoga pravilnika o ustroju i sistematizaciji rada i radnih mjesta fakulteta, te svih ostalih ili neodgovarajućih ili nedostajućih zakonskih i podzakonskih akata. Cijenjene dame i gospodo, kao što ste mogli čuti, mnogo je odrađenih zadaća iza nas, ali je još više izazova pred nama. Dobro znajući sposobnosti, volju i upornost mojih najbližih suradnika, prodekana, poznajući kapacitete i želju za promjenama nabolje voditelja svih naših studijskih programa, imajući na umu radnu energiju i motiviranost čelnika svih ustrojbenih jedinica fakulteta, u potpunosti svjestan predanosti radnim zadaćama svih naših zaposlenika, a posvećenosti studentskim obavezama svih naših studenata, uz tradicionalno prisutno zajedništvo, kolegijalnost te dobru iskrenu suradnju svih dionika uključenih u nastavne, znanstvene, stručne i ostale procese na Šumarskom fakultetu, siguran sam da za nas nema ni nerješivih izazova, ni nepremostivih prepreka. Iskreno vjerujem i znam da pred Šumarskim fakultetom stoji vrlo lijepa budućnost. Put do nje, pogotovo u ovo današnje jako izazovno i zahtjevno vrijeme, neće biti niti lagan, niti jednostavan, ali su i uspješan konačan ishod i dosezanje svih zacrtanih ciljeva na kraju toga puta vrlo izvjesni. Dopustite mi, poštovane dame i gospodo, cijenjene kolegice i kolege, da na kraju iskoristim ovu prigodu te svim sadašnjim i bivšim nastavnicima i djelatnicima te sadašnjim i bivšim studentima Šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu čestitam 122. rođendan fakulteta. Uvažene dame i gospodo, cijenjene kolegice i kolege, hvala vam na pozornosti i živjeli. Hvala dekanu, profesoru Tiboru Penteku. Sada molim rektora Sveučilišta u Zagrebu, profesora Damira Borasa, da nam se obrati. Čim se dogovore.
Poštovani i dragi gospodine dekane, gospodo prodekani, dragi dekane i dekanice Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta i Agronomskog fakulteta, dragi kolegice i kolege, profesori i studenata, koliko ih tu ima. Drago mi je da vas mogu pozdraviti u ime sveučilišta kao predstavnike jednoga područja, biotehničkog područja, koje je relativno malo na sveučilištu, ali po specifičnoj težini daleko najjače kad se gleda po broju nastavnika, po kvaliteti svojih programa i po znanstvenim rezultatima. Dakle, čuli smo danas od našega gospodina dekana, profesora Penteka, kako se sustavnim djelovanjem može jedna situacija koja se činila pred nekoliko godina možda malo osjetljivom, učiniti pravim putem i usmjeriti se na ono što je bitno za budućnost šumarske struke. Ali pritom ne smijemo zanemariti da cijelo područje ima svoje izvrsne kvalitete. Neću spominjati da je recimo agronomija na jednoj velikoj rang listi ove godine po znanstvenoj kvaliteti i svemu 87. na svijetu. Neću spominjati da Prehrambeno-biotehnološki fakultet izvodi nastavu po programu koji je od udruge biotehnoloških fakulteta prehrambenih u svijetu priznat među 20-ak najboljih. Dakle, to su stvari koje su fantastične. I sad kad dođemo kod vas i pogledamo kako je u zadnjih puno godina, moram reći, ja sam 6 godina rektor, ali sam bio i dekan fakulteta i moram reći, sudjelovao sam i uglavnom sjedio s vašim predstavnikom, profesorom Oršanićem, u širem kolegiju, tako da zapravo jako dobro poznam cijeli taj put, kako ste sustavnim radom, zajedništvom, poticanjem najboljih došli do toga da budućnost fakulteta jednostavno više nije upitna i da spada u najkvalitetnije po znanstvenim rezultatima, po programu, dakle i po konačno privlačenju i trendu privlačenja novih studenata, dakle u vrh ovoga sveučilišta. To je sigurno zasluga kontinuiteta, ali ipak moram reći, ova uprava je puno napravila jer ima vrsnog dekana, vrhunske profesore, ali na temeljima onoga od prije. Neću spominjati isto i neke svoje prijatelje profesore koji su danas, evo, malo mlađi od mene, ali su postali emeriti. Tu je vidim profesora Grbca, ne znam da li je profesor Vukilić ovdje, ne vidim, ali, jel? Nema ga, jel? A profesore, mozak mi stoji, šta da radim? I to je dokaz da imamo vrhunske stručnjake, jel? I to je dokaz, dakle, da zadržavamo najbolje koji će i dalje sudjelovati na doktorskim studijima, a upravo su doktorski studiji ono što zapravo određuje jednu struku, jer su oni budući profesori, budući vrhunski znanstvenici koji će usmjeravati tu struku u budućnosti. I upravo ja kao rektor, zapravo kad gledam što bi trebalo sveučilište u budućnosti raditi, upravo da se pobrine za sustavno priznavanje i stvaranje te znanstvene piramide, dakle za mlade. Mi trebamo zadržati vrhunske profesore kako bi oni prenijeli ta znanja, ali pažljivo birati mlade i unaprijed ih, dakle, stimulirati da budu što bolji. I da budu ono što se sad vidi, kakav je zapravo trend, to smo čuli u ovom izvještaju koji je fantastičan. Dakle, vi ste upravo jedan fakultet gdje se može najbolje primijeniti ta ideja da se mladi poguraju u znanstveni rad, u obrazovanje, u vrhunsko obrazovanje i gdje dobrim, ružnom riječju rečeno, marketingom može se privući pametne mlade ljude u vrhunske struke budućnosti. Jer upravo smo čuli, dakle, šume nisu samo šume, šume su svuda oko nas, hrana je svuda oko nas, agronomija nam pruža sve to, ali ne smijemo zaboraviti ove, recimo, programe koji se tiču gradova. Sve više će ljudi živjeti u gradovima koji ne mogu biti odvojeni od okoline svoje. I današnja šumarstvo mora se o tome brinuti.
I to vidimo da je jedna od trendova koji se pojavljuju u svijetu i koji će sve više biti vrlo, vrlo važni. Veliki broj stanovništva postotak za nas živi u gradovima, ali bez gradova koji dišu s prirodom, koji komuniciraju s prirodom, koji čak osiguravaju proizvodnju hrane, evo, to je budućnost po mom mišljenju. I nije valjda samo moje. Dakle, obećao sam da ću govoriti kratko, koji put mi to baš nije lako, ali ovo područje, kao što sam naglasio, koje je specifično svojom težinom znanstvenom i obrazovanom u vrhu sveučilišta, to znači u vrhu ne samo Hrvatske, nego i cijele okoline, a to znamo i mi smo svi tog svjesni, da kao maleno, jedno znanstveno područje, relativno maleno, koje izrazito jako utječe na naš sadašnji i prošli, ali i budući život, treba dobiti potporu. I ono što ja mogu obećati, da ćemo nastojati da sveučilište svoju strategiju donese još za budućnost i da priznamo tko su ti koji će u budućnosti, znači uz jedno dobro predviđanje, znanstveni forecasting, biti ta naša budućnost i koju ćemo mi podržavati kao sveučilište i vi kao biotehničko područje i naš dragi šumarski fakultet koji se ne bavi, moram reći, samo šumama, nego puno širim aspektima našega života. Zato vam želim još jedanput čestitati vašu 122. obljetnicu, to je veliko, mislim, to je jedan od najstarijih fakulteta kod nas i naravno, nadam se da ćemo se vidjeti i sljedeće godine. Jel? Dakle, sa novim rezultatima i sa, nadam se, projektima koje bismo trebali ostvariti u okviru ovih svih nedaća koje su nas snašle, a to je, svi znamo, pandemija, ali još više potres u Zagrebu, ali s obzirom na obećana sredstva Europske unije i na fondove koji su obećani, mogli bismo se svi zajedno potruditi i te nedaće pretvoriti u novu priliku. Evo, želim vam svako dobro i veselim se daljnjoj suradnji. Hvala lijepa. Hvala gospodinu rektoru. Nakon ovih uvodnih riječi vrijeme je za kratki glazbeni predah i nastup sopranistice Ivane Lazar uz pratnju Darjane Blače-Šojat. U ovom prvom glazbenom bloku izvješće Meine Lippen Sie küssen so heiß, Franca Lehara. Uživajmo u izvedbi.
Hvala našim glazbenicima, imat ćemo ih priliku još kasnije čuti. U govoru dekana profesora Tibora Penteka čuli ste o aktualnostima i planovima fakulteta u kojima su studenti uvijek u fokusu svih planova. Međutim, studenti zajedno sa zaposlenicima predstavljaju Šumarski fakultet kako u Hrvatskoj, tako i svijetu. Tako da ćemo i ove godine na svečanoj sjednici najzaslužnijima od njih uručiti nagrade. Istaknuti studenti danas primit će nagrade koje se sastoje od novčanog dijela i pohvalnice. Stoga na samom početku pozivam profesora Stjepana Pervana, prodekana Drvno-tehnološkog odsjeka, da uruči nagradu akademik Milan Anić. Ta se nagrada dodjeljuje najboljim studentima u generaciji, odnosno studentima koji su u roku predviđenom studijskim programima završili preddiplomski i diplomski studij na Šumarskom fakultetu, te im je prosjek ocjena 4,5 ili veći. Nagradu akademik Milan Anić primit će student diplomskog studija Drvno-tehnološki procesi Matija Lozančić. Molim Matiju da nam se pridruži. Jedno fotografiranje za uspomenu. Čestitke kolegi Matiji Lozančiću. Na pozornicu pozivam i profesora Josipa Margaletića, prodekana Šumarskog odsjeka, koji će zajedno s profesorom Pervanom dodijeliti nagrade studentima preddiplomskih i diplomskih studija. Nagrada pod nazivom akademik Dušan Klepac dodjeljuje se najboljim studentima pojedinih studijskih programa, odnosno studentima koji studiraju u roku te su položili sve upisane predmete, s prosjekom ocjena svih položenih ispita 4,5 ili više. Nagradu akademik Dušan Klepac primit će sljedeći studenti preddiplomskih i diplomskih studija Šumarskog odsjeka. Vlado Habjanec. Biće ovo jedinstvene fotografije. Ivan Žarković. Može jedan osmijeh. Hvala. Ana Bašić. I nagradu Dušan Klepac dobila je Antonija Vukmirović, međutim nije nazočna, tako da će preuzeti nagradu u referadi. Nagradu akademik Dušan Klepac primit će sljedeći studenti preddiplomskih i diplomskih studija Drvno-tehnološkog odsjeka. Matija Lozančić. Mogli smo to odjednom, ali bolje je ovako. Mislim da neće biti problem. Hvala, Matija. Tomislav Gržan. I molim Luku Jankovića da nam se pridruži. Evo, čestitam kolegicama i kolegama na nagradi. Prelazimo na sljedeću dekanovu nagradu. Ona se kao poticaj u studiranju dodjeljuje studentima koji studiraju u roku te su položili sve upisane predmete s prosječnom ocjenom 4,0 ili više. Dekanovu nagradu primili su studenti preddiplomskih i diplomskih studija Šumarskog odsjeka, čija ću imena pročitati. Karla Kudojić, Suzana Rajković, Anabela Vukelić, Klaudija Štimac, Magdalena Brenner, Matej Beneković, Filip Đureta, Mihaela Horaček, Ela Kovač i Marija Majnarić. Dekanovu nagradu dobili su studenti preddiplomskih i diplomskih studija Drvno-tehnološkog odsjeka, čija imena slijede.
Mihaela Šlegl, Oton Kirasić, Filip Rustan, Luka Lučić, Filip Majstorović, Nikola Pavić i Tihana Vergot. Studenti će svoja priznanja preuzeti u studentskoj referadi. Idemo na sljedeću nagradu. Pohvalu za izvannastavne aktivnosti dobili su sljedeći studenti. Tomislav Gržan, diplomski studij drvno-tehnološki procesi. Tomislav Gržan kao višegodišnji demonstrator iz kolegija primijenjena tehnička grafika na drvno-tehnološkom odsjeku u ljetnom semestru akademske godine 2019. na 2020. uložio je značajan trud u online demonstraturi i pomoći studentima u savladavanju i razumijevanju projekcija. S obzirom na zahtjevnost nastave iz crtanja i probleme koje je beskontaktna nastava zbog COVID-19 izazvala, angažman demonstratora bio je od neprocjenjive vrijednosti. Sudjelovao je i u promociji Šumarskog fakulteta kroz organiziranje i koordiniranje studenata koji su išli u srednje škole na predstavljanje studijskih programa. Tomislave, čestitamo. Zatim, za izvannastavne aktivnosti pohvalu je dobio i Mio Mihić, diplomski studij drvno-tehnološki procesi. Kolega Mihić diplomirao je na Šumarskom fakultetu u akademskoj godini 2019. na 2020. a tijekom studiranja bio je aktivan član futsal i nogometne ekipe Šumarskog fakulteta koja se natjecala u sklopu Unisport ZG natjecanja. Od akademske godine 2017. na 2018. bio je i kapetan te ekipe s kojom je ostvario niz iznimnih sportskih postignuća. Za fakultetske ekipe tijekom studiranja ostvario je preko 60 službenih nastupa. Studenti će svoja priznanja također preuzeti u studentskoj referadi. Čestitam svim nagrađenim studentima. Evo, molim vas jedan pljesak. Uz njih, pohvalom za uspješnost u studiranju, nagrađeno je 54 studenta, čije imena možete vidjeti na platnu. Da ih vidite. Oni će također svoje pohvalnice preuzeti u studentskoj referadi. Evo, čestitam još jednom svim nagrađenim studentima, predlažem da ponovo malo predahnemo uz glazbeni broj i prepustimo se ugodnom glasu naše sopranistice Ivane Lazar. Ovaj će nam put izvesti ario O mio babino caro iz opere Gianni Schicchi Giacomo Puccinija, te pjesmu Croatio iz duše te ljubim Ante Sikirića. Uživajmo. Oh,
Još jednom hvala našim glazbenicima. Uz studente nagrade su dobili i djelatnici fakulteta. Oni danas nisu s nama, no nagrada jubilaraca, odnosno djelatnika koji obilježavaju 30., 35. i 40. obljetnicu rada na Šumarskom fakultetu, redom su dobili. Nada Balšić za 40 godina rada, Mira Vitez za 40 godina rada, Dubravka Cvetan za 35 godina rada, profesor Davorin Kajba za 35 godina rada, Emerik Kružić također za 35 godina rada, profesor Danko Diminić za 30 godina rada, profesor Jozo Franjić za 30 godina rada, Nenad Kušić za 30 godina rada, profesor Ivan Martinić također za 30 godina rada, Tajana Meštrović za 30 godina rada, profesor Milan Oršanić za 30 godina rada i Mirjana Prša isto tako za 30 godina rada. Čestitam dobitnicima na nagradi i tako lijepom stažu. A sada pozivam dekana profesora Penteka da uz pomoć prodekana profesora Pervana dodijeli nagrade djelatnicima fakulteta koji su završili svoj radni vijek na Šumarskom fakultetu tijekom protekle akademske godine, pa ćemo zamoliti da nam se pridruže. Profesor Ivica Grbac. Čestitamo. Profesor Stjepan Risović. Gospođa Ljubica Štos, glavna tajnica fakulteta. Gospođa Mira Vitez. I profesor Joso Vukelić. Čestitamo dobitnicima nagrada, želimo im ugodne umirovljeničke dane uz zasluženi odmor. Hvala vam. Naš nagrađeni student Tomislav Gržan održat će kratki govor zahvale u ime svih nagrađenih studenata, pa ga molim da mi se ponovo pridruži ovdje na pozornici. Poštovane dame i gospodo, drage kolegice i kolege, velika mi je čast i privilegija obratiti vam se u ime svih nagrađenih kolega i kolegica s nekoliko riječi zahvale. Prije svega želio bih čestitati svim nagrađenim studentima i zaposlenicima na ovom izvanrednom uspjehu, unatoč ove izvanredne situacije i ovim svim problemima. Isto tako želim zahvaliti svima vama što ste u ovim izvanrednim okolnostima došli na našu 122. obljetnicu osnutka fakulteta. Svima nam je poznato kako je protekla akademska godina bila vrlo izazovna i teška. Prema tome želio bih iskazati zahvalnost svakom nastavniku na prenesenom znanju i trudu koji su uložili u olakšavanje ovih teških vremena. Također želim zahvaliti upravi fakulteta koja je prepoznala naš trud i rad te ga usto nagradila. Svaka od ovih nagrada neka bude pokretač našeg daljnjeg predanog rada i dokaz da ćemo i dalje biti istinski ambasadori ovoga fakulteta, jer na kraju krajeva to je i naša uzajamna obveza. Naravno, hvala i našim najvjernijim životnim pratiteljima, našim obiteljima,
koji su nam podrška u svemu. Za svaku pomoć, savjet i kritiku želim zahvaliti svim svojim kolegama. Zadovoljstvo mi je što sam u ovakvom kolektivu provodio svoje studentske dane. I na kraju želio bih čestitati svim zaposlenicima, nastavnom i nenastavnom osoblju, 122. obljetnicu osnutka Šumarskog fakulteta. Ostanite zdravi i hvala vam na pozornosti i živjeli. Tomislave, bilo je lakše studirati nego ovdje stati, jel' tako? U ime nagrađenih bivših i sadašnjih zaposlenika Šumarskog fakulteta kratko će nam se obratiti profesor emeritus Joso Vukelić, pa ga molim da nam se pridruži. Gospodine rektore, dragi naši gosti, gospodine dekane, gospodo prodekani, kolegice i kolege, u ime kolegica i kolega koji su svojim radnim stažom na Šumarskom fakultetu ostvarili ovaj jubilej i nas umirovljenika, dopustite nekoliko kratkih riječi kojima želim izraziti čast, zadovoljstvo i sreću, čast na ovoj 122. obljetnici fakulteta. Čast prije svega što su nam danas u gostima uvaženi rektor, osvjedočeni prijatelj Šumarskog fakulteta, zatim čelnici naših, reći ću, suradničkih i bratskih, nikako konkurentskih institucija. Žao mi je što zbog situacije danas nije sa nama ministar gospodin Radovan Fuchs, jer je bio sa nama prije 25 godina kad smo polagali, vidjeli ste malo prije fotografiju i ovaj kamen temeljac za ovu zgradu. Zadovoljstvo nam je što smo proveli neki cijeli, a neki veći dio radnog vijeka na Šumarskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, a sreće nam je što smo imali jednu prekrasnu sredinu u kojoj smo više nego korektnu, u kojoj su sva naša postignuća, u kojoj su svi naši rezultati mogli doći do izražaja, jer nas niko nije u njima inhibirao i mogli smo postati i prepoznatljivi, prezentirati ih i domaćoj i međunarodnoj znanstvenoj zajednici. U ime nagrađenih, a koji nisu u znanstveno-nastavnom procesu ostalih djelatnika fakulteta, također bih želio zahvaliti. Šumarski fakultet je njima egzistencijalni dom. On je njima isto tako kao i nama alma mater. U onome trojstvu koje uvijek dijelimo da bi čovjek bio uspješan i sretan na kraju, a to je obiteljski dom, egzistencijalni dom i zdravlje. Nema niti obitelji, nema niti zdravlja bez zadovoljstva i ovoga svega što je nama sve ove godine omogućio Šumarski fakultet. Dragi studenti, čestitamo vam na ovim postignućima. Ne sumnjamo, neki ste već završili fakultet, neki ćete završiti, ali želimo vam iznad svega da ne morate svoju egzistenciju tražiti izvan Hrvatske. Vi ste dokazali svojim radom i ovim svim do sada rezultatima na ovom fakultetu da ćete biti stupovi i šumarske i drvno-tehnološke struke u Hrvatskoj. Kamen, maslina i drača mogu izmamiti suzu, mogu biti moj emotivni zavičaj, ali današnje vrijeme traži korak više. Pa vam mi iznad svega želimo da to ostvarite u okviru lijepe naše. A ako idete izvan njenih granica, da onda idete da steknete nova znanja, nove vještine koje možete primijeniti u svom radu, u svom životu i u svojoj domovini. I onima djelatnicima Šumarskog fakulteta koji ostaju, želimo da sve učine, da onih 11 pa 13 točaka iz programa dekana svakako ostvare. Ne zaboravite nikada, ovo nije apologijska rečenica ili govor zato što sam danas ja ili mi sa ove strane, uz malo sreće biti ćete i vi uskoro, ali puni angažman, punu odgovornost i savjest u postignuću svih ovih rezultata se traži, jer će to sigurno biti budućnost, najprije opstojnost, ali budućnost Šumarskog fakulteta. Bez jakog fakulteta neće biti ni vas. Pa čak i u ovoj, kad pogledate, nesretnoj situaciji sada, što se traži, što svijet želi pronaći? Kolektivni imunitet. I mi ga moramo na neki način primijeniti u našu svakodnevnicu u životu. Ja kad zamišljam ovaj fakultet,
Možemo ga, on je mala, ali kao što je rekao gospodin rektor, vrlo značajna sastavnica Zagrebačkog sveučilišta. I ako ga poistovjetite sa domovinom, onda vam je sjajna ona Senekina. Domovinu ne volim zato što je velika, domovinu volim zato što je moja. Gospodine dekane, kolegice i kolega, hvala vam lijepo za sve ove godine. Želimo vam svako dobro, živjeli i doviđenja. I došli smo do kraja ove svečanosti koju ćemo završiti izvedbom studentske i akademske himne Gaudeamus Igitur. U skladu s epidemiološkim mjerama ove godine domjenak će izostati, ali zato se nadamo da ćemo iduće godine sve nadoknaditi. Hvala vam puno na vašem dolasku i evo želimo vam ugodan ostatak dana. Ide to na Preleću. Sve gore, što se dobro tiče. Da, pa evo, ja sam se trebala slijedeći jedan